Katedrala Svetog Jakova u Šibeniku najznačajnije je graditeljsko ostvarenje 15. i 16. stoljeća na tlu Hrvatske. Sredinom 15. stoljeća Juraj Dalmatinac je sa svojim suradnicima isklesao 71 glavu na vanjskom dijelu apsida katedrale. Do danas je ostao misterij koga te glave predstavljaju. Samo se za jednu glavu pouzdano može nagađati čija je. A to je pretposljednji bizantski car Ivan VIII Paleolog koji je oputovao na zapad tražeći pomoć protiv Osmanlija. Car je čak bio i spreman na ponovno ujedinjenje katoličke i pravoslavne crkve. Vremenom su proizašle različite teorije. Poput da glave predstavljaju poznate europske ličnosti tog vremena, do toga da prikazuju idealizirane fiktivne likove, pa sve do danas vrlo popularne teorije da se radi o prikazu tadašnjih Šibenčana. U jednom od likova neki su znanstvenici pokušali prepoznati šibenskog biskupa Juraja Šišgorića, pa čak i samog graditelja Juraja Dalmatinca, ali bezuspješno. Glave su izrađene s mnogo detalja, pri čemu je Dalmatinac pokazao veliku vještinu. Zbog svojih iznimnih vrijednosti katedrala je 2000. godine uvrštena u UNESCO popis svjetskog kulturnog nasljeđa. Hoćemo li ikad saznati tko su ljudi prikazani na katedrali? Ostaje nepoznato.